Vam večer, poštovani gledatelji, iz sadržaja večerašnjeg dnevnika izdvajamo. Ovlasti Doma naroda se ne smiju umanjivati, poručila za naš dnevnik kandidatkinja Hrvatskog narodnog sabora za člana BH predsjedništva Borjana Krišto. Hrvati Konjica danas odali počast svojim suborcima koji su živote izgubili na prostoru ove općine. I dalje aktivni požari u Konjicu, Čitluku i Čapljini, vatru gase i helikopteri oružanih snaga. U povodu dana općine u Kiseljaku održana svečana sjednica. Pregovori oko izmjena izbornog zakona moraju se nastaviti, a ovlasti Doma naroda se ne mogu smanjivati, poručila je za naš dnevnik kandidatkinja Hrvatskog narodnog sabora za predsjedništvo Bosne i Hercegovine Borjana Krišto. Evo što je još rekla našoj Oliveri Dimač. Bili ste sudionik svih pregovora ovih političkih oko izmjena izbornog zakona. Što mislite, hoće li se on nastaviti nakon izbora? Pa zapravo oni se moraju nastaviti, tu nema dileme. Postoje, znači žalosno je to što nismo uspjeli u ovom trenutku promijeniti izborni zakon na način da bi proveli odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o legitimnom predstavljanju konstitutivnih naroda na svim administrativno-političkim razinama i naravno evropske presude kojima bi omogućili da se i pripadnicima onih koji zapravo nisu pripadnici jednog od konstitutivnih narodima omogući pravo kandidiranja kako su to utvrdile presude Evropskog suda za ljudska prava. Ono što postoji, znači, jeste da se moraju se napraviti ograničene promjene Ustava i izmjene izbornog zakona kako bismo to implementirali i želim reći, bez obzira na političke stavove, možda to neki očekuju da kažu ili hoće ili neće, mi to moramo napraviti u interesu Bosne i Hercegovine, njene opstojnosti, njene stabilnosti i nas kao odgovornih političkih predstavnika i sva tri konstitutivna naroda, jer ona je zemlja tri konstitutivna naroda i njena budućnost i njena opstojnost se samo na takav način jamči. Stoga, duboko vjerujem da postoji, da kažem, svi uvjeti da se dođe do dogovora i on treba doći, opet ponavljam, zbog interesa Bosne i Hercegovine. Samo mi još prokomentirajte, molim vas, svi oni koji misle da se trebaju smanjiti ovlasti Doma naroda, koliko je to realno u ovakvoj Bosni i Hercegovini? Pa mislim da su te priče oko ovlasti Doma naroda istaknute na način da bi se zadržalo stanje kako je. Znači, mi smo imali obvezu implementiranja ovih odluka navedenih i na taj način da promijenimo izborni zakon Bosne i Hercegovine. Međutim, kroz razgovore su se stalno nametale nekakve teme koje zapravo nisu stvar izmjena izbornog zakona, nego su stvar funkcioniranja parlamentarne većine. I to se tome trebalo pristupiti na takav način i na takav način kad priđete takvim stvarima i probleme možete riješiti. Međutim, imajući u vidu da se na takav način nije željelo doći, da svi nismo imali isti cilj kad je u pitanju provedba ovih odluka, odnosno izmjene izbornog zakona, između ostalog, kada govorite riješite i ostala pitanja koja nisu sporna, onda dođete u situaciju da se razmišlja o tome. E pa to ne može opet bez smanjivanja ovlasti Doma naroda. Zapravo, moramo reći da je Dom naroda jedna od institucija uz predsjedništvo gdje se štite kolektivna prava i ne možemo govoriti o nekakvom reduciranju ovlasti Doma naroda. Dom naroda je postavljen tako da je on jedan od domova kad je u pitanju i parlament federacije, parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine od ravnopravnih domova, sve odluke se donose, to je rekao naš Ustav. Znači, mi ukoliko bi neke stvari mijenjali, onda moramo govoriti o potpuno nekakvom drugom, da kažem, ustavnom uređenju. A u sadašnjoj strukturi ustavnoj imamo Dom naroda koji je takav i on ne možemo ni na kakav način govoriti o reduciranju nekih ovlasti, pogotovo na način kao što je to neko zamislio. Mi imamo već prilično dobro reducirane stvari kad je u pitanju Dom naroda odlukama visokog predstavnika, pa ću samo podsjetiti na neke. Imali smo situaciju da je prijedlog za formiranje izvršne vlasti nekad bio natpolovična većina klubova svakog od konstitutivnih naroda u Domu naroda parlamenta federacije. Međutim, odlukama visokog predstavnika to je svedeno na najmanje 1/3. Imali smo potvrde od strane istih tih domova za
formiranje odnosno za formiranje izvršne vlasti šefova predsjednika i do predsjednika federacije od strane i jednog i drugog doma. Međutim, sad je to svedeno na kraju da je u drugom krugu dovoljna potpora samo drugog doma. Znači, na različite načine je već nekako i dovedena pitanje pozicija Doma naroda. S druge strane, kad gledamo kako su neki to postavljali, gdje su željeli napraviti neku paralelu između Vijeća za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa i Doma naroda parlamenta federacije, to apsolutno ne stoji. Bosna i Hercegovina je sastavljena naravno nepravedno kad je u pitanju pozicija hrvatskog naroda, da je čine tri konstitutivna naroda, a sastavljena je od dva entiteta. U tom smislu, entitet federacija je uspostavljen kao entitet srpskog naroda, a federacija kojoj je prethodio Vašingtonski sporazum uspostavljena je kao entitet bošnjačkog i hrvatskog naroda. Stoga i tada je već uspostavljen i Dom naroda i na takvom jednom konceptu i takvo ustrojstvo mi ne možemo mijenjati kad je u pitanju zakonodavna vlast, odnosno institucije kojima se štite vitalni interesi konstitutivni naroda. Kad se odlukom o konstitutivnosti uvela konstitutivnost na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine, onda se Vijeće za zaštitu vitalnog interesa u Republici Srpskoj naknadno uvelo kao institucija kojom se štite vitalni interes. Tako da to su sve stvari i činjenice koje moramo uvažavati i ja osobno mislim ukoliko svi želimo dobro Bosni i Hercegovini da postoji rješenje, a ono je opet kaže moguće samo na principu jednakopravnosti sva tri njena naroda. Helikopter oružanih snaga BiH intervenirali su danas na području Hercegovine. Gasili su požar na području Konjica, gdje je požar i dalje aktivan, a opožarena površina je preko 20 hektara. Helikopteri su u pomoć došli vatrogascima Čapljine i Čitluka, gdje gori već treći dan za redom. Požar je izbio na području Šurmanaca, a vatra se proširila u više smjerova. Proteklih dana vatrogasci su na toj lokaciji obranili desetke kuća, a požar se noćas ponovno aktivirao. Smo dobili dojavu da je požar koji je jučer išao prema Blizancima, da je se utjecajem vjetra vratio prema Šurmancima, prema našoj općini. I taj požar je se spušta s brda Zoljevac prema kućama u Šurmancima. Za sad je situacija dobra, vatrogasci su svi na terenu, tu su nam na pomoći dva helikoptera oružanih snaga. Vjetar stalno mijenja smjer, teren je dosta težak, nemamo pristup vozilima. Tako da sve što radimo, radimo sa naprtnjačama. Znači taj vjetar koji zna dosta puta promijeniti smjer, pa ono i što uradimo, napravi nam problem, ide s druge strane, ali evo, kažem vam, pokušat ćemo sve da to odradimo, da ne dovedemo u opasnost ni ljudske živote, a ni imovinu. Hrvati iz Konjica danas su se tradicionalno okupili na ovaj datum. Prisjećaju se ratnih dana i svojih suboraca, prvo kod spomen obilježja na Zabrđu, a kasnije u župnoj crkvi Svetog Ivana Krstitelja u Konjicu. Promatramo imena na spomeniku. Poginulih branitelja HVO-a Konjic, nažalost, ima još njih više od 200. Oni živi su rasprostranjeni u mnogim mjestima, ali su 90. stara ognjišta branili nevjerojatnom hrabrošću. Ovdje je jedan što je poginuo 92. Ostalo je 93. Znači, samo oni koji su poginuli iza novoga područja koje je država tada samostalna bojna Hercegovina. Na ovom području poginuo jedan broj koji je ovdje i sahranjen, ova tri groblja. Tri su groblja, ova tri sela i uspjeli smo na sva tri ta groblja napraviti ovako jedno skromno spomen obilježje. Nastojeći razumjeti kompleksne događaje, valja pogledati i neke dokumente. Armija je u Konjicu počela opći obračun s ustašama, kako to govori Sefer Halilović. A Esad Ramić 17. travnja 1993. izvještava svog zapovjednika Pašalića. Nastojat ćemo što prije završiti posao u Konjicu, a zatim sa svim brigadama krenuti u protuudaru dva pravca. Kako je 20% Hrvata u Konjicu moglo ugrožavati ostale, ostaje pitanje. Jedini način da se opstane i ostane je borba. Svako, i to je bilo doista užasno teško. Mjesec svakodnevne borbe bez dovoljno vojne opreme, bez dovoljno hrane, bez dovoljno ljudstva, sa puno civila, žena, djece, staraca, ranjenika. Kao što na misi reče fra Gorana Zinović kroz biblijske riječi, jedan oduzet život ubija mnoge, a tko jedan spasi, spasio je cijeli svijet.
Domaći branitelji su i danas zahvalni suborcima iz Hrvatske. A u to vrijeme sam bio koordinator za prostor Konjica ispred Republike Hrvatske, tako da sam došao zamijeniti smjenu bojovnika ovdje koji su bili u obruču godinu dana. To je bila međunarodna operacija HVO-a, Hrvatske vojske i zapravo međunarodnih snaga. To je teren bio dominantan, kad bi ga pogledali vojnički, rekli bi sve imam u rukama. Međutim, ovaj prostor nije imao logistiku, nije imao pozadinu. Da je imao dobru logistiku, taj prostor ne bi nikad mogao niko uzeti, jer je on vojnički dopustiv. To je kao što su u prostorima Hrvatske na dominantnim kotama bili Srbi koji su vladali prostorima ovim dole. Oni koji danas žive ovdje voljeli bi vidjeti da Hrvati svoje ognjišta ne zaborave i ne prepuste do kraja, iako nije lako naći perspektivu. Nastradala je generacija koja je progonjena, koja je ratovala, koja je u biti, svi su nastradali u nekom tom, ne ponovilo se, jednostavno desilo se, ne ponovilo se. Sarajevu ne pripadamo, a Mostar nas neće. Trebalo bi malo više rat učestovati u tom razgovoru, u povratku, žrtovati datovima koji vole, koji se bavi, ima dosta recimo njih koji se bave poljoprivrednom stočarstvom. Udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata podružnica Konjicu u skorije vrijeme želi podignuti dostojanstven novi spomenik za sve branitelje ovoga kraja. 20. srpnja Kiseljak slavi svoj 778. rođendan, od kada postoji prvi pisani spomen o toj općini. U sklopu programa obilježavanja Dana općine, sinoć je održana i svečana sjednica općinskog vijeća koju su nazočili brojni gosti. U spomen na 20. srpnja iz godine 1244. kada je zabilježen prvi pisani spomen o Kiseljaku, slavi se kao Dan općine. Svečanoj sjednici općinskog vijeća nazočili su brojni gosti, među kojima su bili i predstavnici četiri grada prijatelja Kiseljaka, Kaštela, Zaprešića, Koljnofa iz Mađarske, Gruda, a uskoro i grada Lipika. I ono uistinu što me veseli svaki put kad dođem ovdje u Kiseljak, vidimo potencijal ovoga grada, uvijek se nešto događa vezano za ulaganje u javne površine, vezano za komunalnu infrastrukturu i uistinu je to grad koji ima potencijal, znači da smo izabrali pravoga prijatelja. Načelnik općine Kiseljak Mladen Mišurić Ramljak u svom pozdravnom govoru osvrnuo se na značajnije projekte. Kako je kazao, za općinu svaki je projekt kapitalni, bez obzira na njegovu financijsku vrijednost, jer svaki je od njih važan za žitelje ovog grada, te se zahvalio svima koji su pomogli u njihovoj realizaciji. Također je izrazio nadu kako će ih ubrzo imati priliku pozdraviti sa sjednice gradskog vijeća Kiseljaka, na čemu se i kroz realizaciju projekata radi. Unato svim problemima obilježenim koronavirusom, evo sad početkom ove godine kad je u pitanju inflacija, povećanje troškova života, svih roba i usluga, općina Kiseljak nastavlja realizirati sve one započete projekte, a u fazi smo i otvaranja novih. Uglavnom, evo, od ovog dana općine do narednog dana općine, Kiseljak će poprimiti sasvim drugačiju, kvalitetniju i bolju sliku. Čestitku za dan općine uputili su i kandidatkinja za hrvatskog člana BiH predsjedništva Borjana Krišto i predsjednik HDZ-a i HNS-a BiH Dragan Čović. Čestitali su i na odgovornoj te kontinuiranoj lokalnoj politici koja u suradnji s višim razinama vlasti daje rezultate. Želim da i u budućem vremenu nastavi se ta suradnja, da uistinu Kiseljak postane jedno uistinu središte unutar Bosne i Hercegovine i sa svim obrisima gotovo grada koje danas ima, ali naravno i u tom administrativnom smislu da postane. I ovdje smo se poklonili svim žrtvama koji su dali ono najdraže da bi danas mogli govoriti da smo svoji na svome i u središnjoj Bosni, naravno našem Kiseljaku, ali i našem načelniku, svim našim ljudima u gradskom vijeću, da naš Kiseljak dobije obrise grada kako smo to postavili sebi za cilj još prije 10 godina. I čini mi se da svake godine kad dođemo ovdje imamo neke novi projekata koji svjedoče da, kako sam ja jednom rekao, ovo nije sarajevski Kiseljak, kako se, ali da nismo u blizini Sarajeva, nego da će Sarajevo vrlo brzo biti u blizini Kiseljaka. Na svečanosti su uručena javna priznanja i plakete općine Kiseljak. U glazbenom dijelu programa nastupila je klapa Dišpet iz Kiseljaka. Program je nastavljen na trgu Joze Penave, gdje sinoć u sklopu manifestacije posvećene tom velikanu narodne glazbe, Kiseljačaninu, održan koncert Amire Meduljanin. Za par dana u Bosnu i Hercegovinu stiže vrhunska planinarska avantura poznata pod imenom Highlander. Svjetska priča u kojoj se i ove godine uključuje naša zemlja, a
a detalje je iznio Krešimir Krišto, jedan od organizatora koji su ovaj događaj doveli u naše krajeve. Ako je ovo vaša realnost, zatvoreni prostori i dugotrajno sjedenje, onda se valja raspitati što je to Highlander. Avantura koja promovira planinarenje na duge staze, povratak prirodi, druženje i sve ono što se veže u slične aktivnosti. Ovakav Highlander se iz Hrvatske proširio u 17 zemalja svijeta i otvorio prema planinarima početnicima, ne samo onim iskusnim. Ako oko bacimo na ovogodišnji kalendar, vidimo da su za BiH, točnije Čvrsnicu i Vran, rezervirani od 20. do 24. srpnja. Franšiza, odnosno priča koja je potekla iz Hrvatske, iz Velebita, mi smo je preuzeli onako prijateljski u Bosni i Hercegovini i radimo je na Blidinju i Čvrsnici, odnosno na Vranu i Čvrsnici, konkretno Blidinje, zapravo prolazimo kroz 4 općine, Tomislavgrad, Posušje, Jablanica, Rama Prozor, jer sve te planine, ti naši planinski masivi prolaze kroz te općine. U petodnevnoj avanturi dužine oko 100 km svaki sudionik između ostalog dobije svoj start paket, te organizatori se u potpunosti brinu za hranu. Znači, pored nekakvih ovih novih digitalnih tehnologija, da se ljudi mogu skinuti GPS track u mobitel ili na pametni sat, da mogu pratiti stazu. Naravno da idemo i old school, ono što mi planinari volimo, da je opipljivo, da je u ruci, printamo svima karte, tako da znaju gdje se kreću, kako se kreću, da bi se naravno kretali sigurno i da znaju što ih čeka, koja je dužina rute, koja je elevacija i koliko vremenski traje, što nam je recimo bitno u planinarenju. Dvije su verzije koje možete isprobati, ovisno koliko se spremnim osjećate. Dva formata od 100 km, znači za ljude, ajmo reći, koji su spremni i koji imaju dobru opremu, a imamo jedan format od 30 km samo s jednim noćenjem. Ne volimo reći da je to za početnike, jer nije za početnike, jer nam je ciljna skupina planinari. Ali recimo varijanta, ako nemaš vremena, godišnji odmor ne možeš uzeti, onda je to varijanta subota, spavanje u planini u prirodi na nedjelju i vraćanje. Znači 30 km, prvi dan 15, drugi dan 15. Sudionik dobije ID knjižicu, nekakvu putovnicu mi bi je nazvali, u kojoj mi opet posebno njima, mimo toga što su dobili na mail, što su dobili informacije, opet opišemo sve o čemu se radi, od brojeva telefona, kontakt službe, do naravno opet te rute koju prolaze, gdje opet ću ponoviti, stoji kamp koji je recimo kontrolna točka jedna, trajanje rute, visina, dužina i opet one nekakve stvari koje su, evo recimo ovdje bjelokori, bor, munika, šta je munika, raste samo kod nas, endemska vrsta, ima čak i unutar informacija, lišaj, islandski, kamp. Uglavnom sve je unutra i nekakav program edukacija, što tražimo od njih, kad dobiju taj start paket, naravno tu dobiju pečat, da li su prošli kroz kontrolnu točku konkretno, pločno, Hajdučka vrata, Keđara, Omočenica, da znamo da su na broju, da nam se ljudi ne pogube, opet brinemo za sigurnost. Postoji li slobodno mjesto i sve ostale detalje možete potražiti na internetskoj stranici Highlander Adventure. Planirano je 30 do 40 ljudi u dnevnoj verziji, te oko 70-80 u petodnevnoj. Planinarenje koje se uvuče pod kožu zasigurno će i ovogodišnje sudionike, domaće ili strane, pridobiti za mnoge neotkrivenim ljepotama i stazama. Vraćamo se ponovno slikom u Kiseljak, gdje je predstavljena knjiga koja govori o povijesti ovog mjesta od 1878. do 1941. godine. Autorica je Sandra Biletić. Kiseljačanka Sandra Biletić, zaposlena kao viša arhivistica u arhivu BiH, knjigu Kiselja kroz povijest 1878-1941. je pripremala više godina na temelju arhivske građe. To je njezin dug, kako kaže precima, koji su unatoč teškoćama dom uvijek stavljali na prvo mjesto. A želja mi je bila da prikažem, želja mi je bila da svaki objekat, svaki povijesni objekat u Kiseljaku dobije tu svoju povijesnu priču, jer se Kiseljak razvija kao turističko mjesto. Također sam željela prikazati i sve to što su nam prethodne generacije ostavili kao vrijednost i kao kulturnu baštinu i kao dokaze o našem bivstvovanju na ovim prostorima. Kroz ovaj rad sam ukazala i na važnost arhivskog gradiva koji se koristi prilikom pisanja ovih publikacija, bez kojih je nemoguće napisati jednu ovakvu knjigu.
U arhivu Bosne i Hercegovine, među ostalima, Sandra Biletić je pronašla i zapis jednog engleskog putopisa iz 1875. On je istaknuo kako je po prvi put, otkako je u Bosni, zanoćio u krevetu i to u najboljem hotelu na koji je dotada naišao u Bosni, a u blizini hotela nalazi se kiosk ispod kojega izvire voda slavljena nadaleko i široko. To je samo jedna od priča koja je dojmila i predstavljače. A Kiseljak može biti ponosan što ima jednu Sandru Biletić, što ima osobu koja je zaista zakopala u arhiv i pronašla toliko zanimljivih stvari. Ja sam malo prije rekla, dakle ja sam profesorica književnosti i dobila sam zadatak da preglistam to povijesno štivo, ali sam našla čitav niz zanimljivih priča. E to vam je ono kad povijest piše priče koje su ponekad zanimljivije nego one koje napiše neki dobar književnik. Pa najveća vrijednost je što dosta dokumenata koje imamo u arhivu su neistraženi i dosta fondova je neistraženo. I jednostavno onaj ko hoće da izvuče sve u jednoj temi iz onoga što mi čuvamo u arhivu mora da se potrudi da godinama lista i dokumente i da pretražuje kutije i da pretražuje naše depoje da bi sastavio ovakvo jedno djelo. O Sandrinom aktivizmu je govorio i kustos Vojničkog samostanskog muzeja, jer je ona podržavala brojne njihove projekte. Prije 13 godina mi smo napravili novu zgradu. Arhivsko gradivo je bilo po cijeloj zgradi, po samostanu, po novoj zgradi. Trebalo je to sabrati, onda smo se obratili arhivu i Sandra je išla u Sarajevo rad, dolazila u Fuencu rad. I tako je nastala ta suradnja. A knjiga? A knjiga, ima tamo na jednom mjestu latinska izreka, kaže nula dies sine linea. Nijedan dan bez crte, to je jedan slikar rekao. Ja njoj kažem, nijedan dan bez jedne rečenice. Nijedan dan bez jedne rečenice i tako je zaista. Ima to u knjizi, naglašeno. Na promociji knjige je upućena i posebna zahvalnost općini Kiseljak, koja je nakladnik knjige, a u glazbenom dijelu programa nastupili su Jovana Jeftić-Oboa i Davorka Kordić-Dujmušić na glasoviru. Ovoga vikenda započelo je natjecanje u nogometnoj Premier ligi Bosne i Hercegovine. U prvoj odigranoj utakmici sinoć između Posušja i Veleža rezultat je završio 1:1. Prvenstvo je nastavljeno danas utakmicom između Igmana i Širokog Brijega. Bolja je bila ekipa Širokog Brijega koja je slavila rezultatom 0:1. U 21 sat na Grbavici se sastaju Željezničar i Leotar. Evo što su kazali treneri Posušja i Veleža nakon sinoćnje utakmice. Prvo da pomenem da mi je izuzetno drago što sam došao u Posušje, u stvarno Mokri Dolac, poslije 20 godina i da ono što sam vidio, što me je zateklo, mi je jako prijatno iznenadilo. Mislim na sve, mislim na ljude u klubu, mislim na slačionice, na infrastrukturu, mislim na teren koji je sjajan. Što se tiče utakmice, mislim da je najjednostavnija analiza po poluvrijeme svakom. Što je neko u prvom bio bolji, neko slabiji, neko u drugom bolji, neko slabiji, to ćemo mi u slučajnicama svojim vjerojatno riješiti, ali sa strane, kad se gleda prvo poluvrijeme Posušje, bolje, spremnije, žešće, agresivnije, bolje, drugo mi. Znači, prvo poluvrijeme mi bolji, energičniji, drugo poluvrijeme bolji Velež. I na kraju smo došli do neriješenog rezultata koji ovisi najobjektivniji. Sad da mi pričamo nekim, bilo bi od mene, prvenstveno od mene da ja sad pričam nekim šansama dekuntantno jer je i Velež imao svoje šanse u drugom poluvremenu. Tako da je ovo najpošteniji ishod naše utakmice. Toliko u Dnevniku. Ostanite i dalje uz naš program. Slijedi prijenos borbe iz Mostara za titulu profesionalnog prvaka Europe u tajlandskom boksu. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri.